Efendija Muhića da se obrati nazočnima. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khayri khalqihi Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Uzoriti oče i brate biskupe, cijeni predsjedniče Hoza Jazovka, cijene sestre i braće. Okupili smo se danas ovdje da još jednom posvjedočimo ono što je se u povijesti naša dva naroda dogodilo. Zločin, genocid za koji još niko nikada nije odgovarao. Stoga jedino ono što nam ostane, nama vjernicima, da upućujemo molitve i dove Bogu Svevišnjem, da plemenitim njihovim dušama oprosti grijehe, blagoslovi ih i uvede ih u džennet ili raj. I ovdje ću s ovog časnog mjesta odgovoriti na već postavljeno pitanje: Europo, hoćeš li šutjeti o ovome? Ja ovdje dajem prisegu da šutjeti o zločinima, o genocidima neću. Neću šutjeti. Neću šutjeti ni o Blajburgu, ni o Vukovaru, ni o Kozarcu, ni o Jami Jazovci, a Boga mi ni o Srebrenici, gdje je stradalo 8000, preko 8000 nevinih žrtava pod osiguračem ili tom palicom koja upravo dolazi iz te nevine Europe. Cijene sestre i braćo, prenosim vam srdačne pozdrave uvaženog predsjednika Mešihata Islamske zajednice u Hrvatskoj, muftije dr. Aziza Efendije Hasanovića, koji je spriječen da danas pohodi ovo mjesto. Ovo je prilika da i mi stanemo uz braću katolike, uz braću koji se obraćaju mom Bogu, a ja se obraćam njihovom Bogu, jer naš Bog je jedan. Ovo je prilika da damo i zavjet kako ćemo se za nevine stradale žrtve, mučki ubijene i bačene u ovu jamu, ispred Islamske zajednice uzeti jedan datum gdje ćemo obaviti kolektivnu dženazu i ispraćaj za opomenu. Često čujemo treba oprostiti. Tko se usudi u ime moje ili u ime tvoje ime oprostiti, ako u ovoj jami Jazovci leži tvoj pradjed, tvoja prabaka, tko ima hrabrosti oprostiti to? Ovo dunjalučkim rječnikom ili rječnikom ovoga svijeta mi opraštamo, ali da li će žrtve to oprostiti? Oni će njima klepnuti na onom svijetu, jer mi kao vjernici vjerujemo u zagrobni život. Cijene sestre i braćo, ovo je trenutak kada molimo Svevišnjeg Allaha Đelešanuhu, Boga, da otvori vrata svoje milosti, da nevine uvede među dobre robove svoje, da ih nagradi, da one koji su počinili strašne zločine i genocide uputi i napravi put, da ovi skupovi svjedoče opomeni, jer u Blajburgu, u Vukovaru, u Srebrenici, u Jazovki
čuva se naš obraz. Cijene sestre i braćo, ne dozvolimo da bilo tko ukalja naš obraz. Za nevine ubijene žrtve muslimane kojih ima u ovoj jami i koji su ubijeni samo zato što nisu mislili kao oni i samo zato što su pripadali vjeri islamu, što nisu pripadali nevjeri kakvoj su oni pripadali. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yawmiddin. Iyake na'budu wa iyake nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim. Gairil magdubi alayhim. Veledalin. Amin. U ime Boga milostivog samilosnog. Hvala Bogu, gospodaru svih svjetova, milostivom samilosnom, vladaru sudnjega dana. Samo tebe obožavamo i samo od tebe pomoć tražimo. Uputi nas na pravi put, na put onih kojima si dao svoje blagodati, a ne na put onih na koje si se nasrdio, niti na put onih koji su zalutali. Amin. Premilostivi Bože, neka tuga postane nada, neka osveta bude pravda, neka majčina suza bude dova, molitva, da se više nikada i nikome ne ponovi Srebrenica, Blajburg, Vukovar, Kozarac, Jazovka. Hvala.